čak i dobro djelo može biti pokvareno i pretvoreno u grijeh lošim nijetom. Zar nije tako? I kaže da dozvoljene stvari, šta su mubah, dozvoljene stvari koje su niti naređene, niti su dobra djela, niti su s druge strane zabranjene, nisu grijesi. Dakle, spavati popodne. Ako ima dobar nijet čovjek u tome, može imati nagradu od toga. Ako ima lošu namjeru, može imati kaznu i loše djelo u tome. Ali spavanje općenito ili jelo je samo dozvoljeno. Vježbati, baviti se gimnastikom, čitati neku dozvoljenu stvar, neću reći islamsku nauku, čitati stvari iz biologije. Ako čovjek ima dobru namjeru u tome i možda želi da se poduči, da poziva Allahu, da kroz poznavanje te iste biologije ili geografije stiče znanje o Allahovom stvaranju i na njih skreće pažnju ljudima koje poučava i da mu to bude dodatni impuls, dodatni efekat u davi i slične stvari, on može imati itekako nagradu za to iščitavanje. A ako želi zlo time čitanjem, bit će kažnjen i imat će grijeh zbog čitanja jedne bezazlene biologije itd. Dakle, dobro djelo sa lošom namjerom pretvara se u loše djelo. Prosječno djelo, da kažem, samo dozvoljeno, ni hajr ni šer, neko prosječno djelo može biti dobrim nijetom pretvoreno u dobro djelo u sevap, lošim namjerom, lošim nijetom u loše djelo i grijeh da ima čovjek zbog toga, ali loše djelo nikada ne može biti pretvoreno u dobro djelo, niti biti odobreno činiti ga samo zbog dobrog nijeta, pa je naveo kao što je slučaj sa čovjekom koji ogovara nekog čovjeka da bi pridobio srce drugog čovjeka. Znači on ima dobar nijet da pridobije srce čovjeka, da brata muslimana sebi približi, ali kako ga približava? Tako što gibeti nekog drugog ili, ja ću još dodati, čini nemimet. Želiš bliskost određenog muslimana, ali nju stičeš tako što činiš nemimet, njemu prenosiš riječi drugog muslimana. Ili kaže da hrani siromaha tuđim novcem. Lijepo je nahraniti siromaha, dobar nijet, ali tuđim novcem, haram novac. Ili gradi školu, džamiju, vojni kamp nezakonitim novcem, haramom. Dobar nijet, ali haram novac. I tako dalje. Čuli ste te riječi, dakle, nijet nije faktor u dozvoljavanju grijeha, nikako.